istima želim vam zabraniti da bacate vijenac u zemlju. Kako to komentirate? Mislim da nije normalno da se kolegama i susjedima koji žele izraziti sućut na način za koji smatraju prikladnim za žrtve, stradalnike, bilo ratnog razdoblja u Vukovaru, bilo ratnog razdoblja u Škabrnji, da se zabranjuje takva gesta. Nije ni česta takva pojava da pripadnici naroda u čije ime su počinjeni teški zločini u razdoblju 1991. i 1995. imaju snage i hrabrost da se ne sjećaju samo stradanja pripadnika svojih sunarodnjaka, nego da se sjećaju i svojih sugrađana koji su teško stradali. Bilo u Vukovaru, bilo u Škabrnji, bilo negdje u Lici ili negdje na Baniji. Zabranjivati takve geste, i privatizirati ih politički nije dobro za politiku sjećanja. Nije dobro za kulturu mira i tolerancije. To je ono što mogu reći, a da pri tome ne kažem ništa, i nadam se da nisam rekao, što će ljudi koji jedva čekaju da imaju povod da počnu obračun povodom sjećanja u Vukovaru, to i napraviti. Za mene, za nas, sjećanje u Vukovaru kao i bilo gdje drugdje je mjesto u kojem tražimo priliku za poštivanje, sjećanje u pijetetu i sjećanje u pomirenju. Moj ideal, moj cilj, moj san je da ljudi u Vukovaru, bili Srbi, bili Hrvati, budu zajedno taj dan. I zato činimo to što činimo. Možda ja to neću dočekati, ali neću prestati činiti da do toga dođem.